Petar Preradović, hrvatski pjesnik 1818. 1872. godine. Ovo je samo početak njegove prelijepe pjesme Putnik. Bože mili, kud sam zašao, noć me stigla u tuđinju, ne znam puta, ne znam staze, svud go kamen noge gaze, trudne noge po pustinju, još noćišta nje sam našao, sjever brije snježnog brda, a tuđincu siromaku, još je veći mrak u mraku, još je tvrđa zemlja tvrda. Naokolo magla pada, zastrta je mjesečina, ne vidi se zvijezdam draga. Majko mila, majko draga, da ti vidiš svoga sina, da ti vidiš njega sada, okružena bijedom svega. Ti bi gorko zaplakala, ruka bi ti zatrhtala, od žalost grlić njega. Prelijepa pjesma, stvarno.